Vedi una star e mi smetto. Dobro večer, dobrodošli na druženje u Bhakti Yoga centru u serijalu Bhagavad Gita. Dobro večer i vi koji nas pratite preko Facebooka. Ja se mučim malo da složim kadar da bude prihvatljiv i mojim profesionalnim prijateljima. Danas diskutiramo 15. poglavlje Bhagavad Gita, prvi dio. Dakle, 15. poglavlje ćemo diskutirati u dva dijela, jer su dvije odvojene cjeline i vjerujem da bi bilo previše da sve stavimo u jedno predavanje. Tako da, diskutiramo u dva dijela i referirat ćemo se najprije na završetak 14. poglavlja kako bismo imali kontinuitet, a posebno zato što neki od vas niste od početka s nama, pa onda da vas nekako uvedem. Dakle, prethodno poglavlje, 14. poglavlje, tri gune materijalne prirode, je tema koja objašnjava na koji način, zapravo već od 13. poglavlja s kojim počinje zadnji dio Bhagavad Gita, dakle zadnjih 6 poglavlja koje se nazivaju Gyana Yoga ili Yoga znanja ili povezivanje sa duhovnim izvorom kroz znanje. 13. poglavlje je tema koja objašnjava polje djelovanja živog bića, a to je tijelo. U smislu da je tijelo medij kroz koji živo biće funkcionira u ovom svijetu. Zatim tema poznavatelj polja djelovanja, to smo mi, živo biće koje nastanjuje tijelo. I drugi poznavatelj, i bilo je objašnjeno da mi kao poznavatelji polja djelovanja poznajemo svoje polje djelovanja ili svoje tijelo kao medij polja djelovanja, dok postoji drugi poznavatelj polja djelovanja svih tijela, i to je božanska osoba koja egzistira u srcu svakog živog bića kao nadduša ili paramatma je sanskritski termin. Prevoditelji su preveli, Svami Prabhupada je preveo kao super soul, prevoditelji su preveli kao nadduša ili super duša. I objasnili smo, odnosno bilo je objašnjeno da se nadduša očituje na različite načine u realnom životu, kao intuicija, šesto čulo, nadahnuće, inspiracija, savjest, duše griže i tako dalje. To su sve očitovanja prisutnosti nadduše. I posebno kad promatramo životinski svijet i vidimo kako funkcionira inteligencija ili intuicija ili instinkti živih bića u borbi za preživljavanje, to je fascinantno vidjeti kojim sve vrstama inteligencija i alata su osposobljena živa bića da bi mogla preživjeti u ovom svijetu. Ne samo prehraniti se, već i stvarati potomstvo i tako dalje, tako dalje. To je ono baš fascinantno za vidjeti. Zatim smo diskutirali da znanje, također, dakle, polje djelovanja, poznavatelj polja djelovanja i znanje, je znanje koje nam omogućava da shvatimo kako živo biće postoje uvjetovano materijalnom ili fizičkom realnošću i kako može postati oslobođeno. U tom kontekstu se nastavlja 14. poglavlje koje objašnjava kako zapravo uopće funkcionira fizička realnost kroz medij odlika materijalne prirode koje se nazivaju gune ili užad. Samo sekundu, imamo zvono. Ja ću otvoriti. Oprostite. Sve ostalo ok, vrata su očkrenuta. Kasne nam džaci, polaznici, studenti. Dakle, gune materijalne prirode ili odlike materijalne prirode su medij kroz koji funkcionira fizička realnost, i bilo je objašnjeno kako sveukupna materijalna energija koja se naziva Mahatattva postaje pokrenuta božanskom moći,
A zapravo odlike materne prirode su poput redatelja ili lutkara koji postavlja scenografiju predstava života svih živih bića. To je zapravo nevjerojatno savršen sustav koji funkcionira na nevjerojatan način. Dakle, postoje zakonitosti i onda smo čitali i diskutirali o tome koje su obilježja koje gune ili koje odlike. Dakle, imamo vrlina, strast i neznanje ili rađas, odnosno satva, rađas i tamas. I bilo je opisano koje su karakteristike svake od njih i na koji način svaka od njih uvjetuje živo biće. I također je bilo objašnjeno kako zapravo interakcija odlika materijalne prirode zajedno sa elementima polja djelovanja tijela, to su osjetila za stjecanje znanja, osjetila za djelovanje, zatim predmeti osjetilnog opažanja, um kao centralno osjetilo i također pet velikih elemenata i tri suptilna elementa um, inteligencija, ego. Sve to čini zapravo očitovanje fizičke realnosti i također naših tijela kroz koje djelujemo. Sad, 15. poglavlje je jako zanimljivo, ali zahtjevno i počinje, dakle naziva se Purushottama yoga ili yoga vrhovne osobe i počinje opisom, dobrodošli, dobrodošli, počinje opisom kako funkcionira materijalna realnost u kontekstu metafore drveta. I drvo života je nešto što postoji kao neka vrsta simbola u različitim vrstama duhovnih tradicija. Zar ne? Postoji u budizmu, u kršćanstvu, simbolika drveta, drvo života je nešto što je jako zanimljiv fenomen. I taj isti fenomen postoji u Vedama također. I objašnjeno je na sljedeći način. Kaže se da postoji neuništivo drvo banjana, čiji je korijen okrenut prema gore, a grane prema dolje i čiji su listovi vedske himne. Onaj tko poznaje to drvo, poznavatelj je Veda. Zanimljive komentare. Nakon razmatranja važnosti bhakti joge, netko može upitati, a što je s Vedama? U ovom će poglavlju biti objašnjeno da je svrha proučavanja Veda spoznati božansku osobu Krišnu. Zato osoba koja je svjesna Boga i koja djeluje u raspoloženju služenja u ljubavnoj predanosti, već razumije suštinu vedskog znanja. Zapletenost u materijalnom svijetu ovdje se uspoređuje s banjanom. Za onoga ko se bavi plodonosnim djelatnostima, to drvo nema kraja. On prelazi s jedne grane na drugu, iznova i iznova. Stablo materijalnog svijeta nema kraja i onaj tko je za njega vezan ne može se osloboditi. Vedske himne namijenjene uzdizanju nazivaju se lišćem tog stabla. Njegov korijen raste prema gore jer se počinje širiti od najvišeg planeta ovog svemira na kojem prebiva Brahma. Onaj tko shvati to neuništivo stablo iluzije može biti izbavljen. Trebamo shvatiti proces iskorjenjavanja. U prijašnjim poglavljima bilo je objašnjeno da postoje razni procesi oslobođenja od materijalne zapletenosti. U prvih 12 poglavlja vidjeli smo da je najbolji način djelovanje u ljubavnoj predanosti, što se naziva bhakti yoga, prema svevišnjoj božanskoj osobi. Temeljno je načelo ljubavne predanosti odvojenost od materijalnih djelatnosti i privrženost ka transcendentalnom služenju gospodina. Na početku ovog poglavlja razmatra se proces presjecanja vezanosti za materijalni svijet. Korijen materijalnog postojanja raste prema gore. To znači da se počinje širiti od sveukupne materijalne tvari, najvišeg planeta u svemiru. Iz njega se širi cijeli svemir s mnogo grana koje predstavljaju razne planetarne sustave. Plodove predstavljaju rezultati djelatnosti živih bića. Ovdje je napravljena crtica i navedena je religija, gospodarski razvoj, zadovoljenje, osjetilo i oslobođenje. Na sanskritu to se naziva dharma, artha, kama i moksha i to spada zapravo u četiri kategorije djelatnosti živih bića. Dharma znači djelovanje u skladu sa ontološkom prirodom živog bića ili možemo reći također da postoje različite vrste dharmi. To je
najvažnija dharma, onda postoje takozvane upadharme ili poddharme, a to znači da u svakoj vrsti djelatnosti postoji nešto što mora biti kao temeljno načelo. To temeljno načelo u 10. poglavlju Bhagavad Gita je opisano kao čudoređe, kao najsuštinski princip uspjeha u bilo kom djelovanju. Stoga, kada čovjek djeluje u skladu sa načelima istinoljubivosti i sa nekim višim vrijednostima, možemo reći da slijedi načela dharme. Posebno dharma istinoljubivosti, dharma nenasilnosti, tako dalje. Ali zapravo najvažnija dharma je djelovati u kontekstu naše izvorne duhovne prirode. To je suština dharme. I opisano je kada osoba djeluje dharmički, onda prirodno stvara preduvjete za artu, odnosno ekonomski prosperitet. Dakle, ekonomski prosperitet nije temeljen na različitim vrstama muljanja i smicalica, već na nekim vrijednosnim etičkim principima. I čim je osoba etičnija u svom djelovanju, ona stvara bolje preduvjete za ekonomski razvoj, možemo to tako reći, i individualno i kolektivno. To tako možda ne izgleda. Možda izgleda da čovjek mora biti jako se boriti, snalažljiv, inteligentan. Međutim, kad gledamo, a tome će biti diskusija u 17. poglavlju, kada gledamo koji su sve čimbenici svake aktivnosti, onda možemo vidjeti da zapravo svaka aktivnost ima više čimbenika, ne samo naš napor. Naš napor je tek peti dio. Postoje još četiri puno važnija dijela. Ali o tome neću sad pričati, nego samo ih dajem kao naznaku. I kad iz te perspektive promatramo djelatnost, onda možemo razumjeti da, možda u ovom trenutku izgleda ja sam snalažljiv i uspješan i imam dobar bankovni račun, ali dugoročno mi ne znamo koje će biti i karmičke posljedice koje stoje iza dobrog bankovnog računa i može se dogoditi da u jednom trenutku sve izgubimo ili da ostanemo bez tijela kroz koje možemo, odnosno da umremo, tijelo kojim konzumiramo taj ekonomski razvoj koji smo ostvarili ili bolest se dogodili, što god već, i opet ne možemo funkcionirati. Ali to je temeljno načelo dharma, arta. Zatim, arta omogućava ispunjenje različitih želja. Ako imate materijalno obilje, možete se ispuniti različite želje. To se naziva kama. Kama znači želja. I kad sve to isproba čovjek, onda shvati, aha, to mene ispunjava. Želim zapravo mir. Želim mir, želim dublje razumijevanje sebe, svijeta i želim u konačnici oslobođenje od svih različitih vezanosti i izazova s kojima se srećem, i to se naziva mokša, odnosno oslobođenje. Krajnje oslobođenje nije povlačenje skroz od djelovanja, već pronaći način kako djelovati na način da nas to djelovanje uzdiže u duhovnom razumijevanju, duhovnoj svjesnosti. Ali kad govorimo o četiri djelatnosti, onda to se zapravo odnosi na to. I to su zapravo različiti plodovi ovog neobičnog drveta, ali vratit ćemo se na tu temu. U ovom svijetu nemamo iskustva u stablu s granama koje raste prema dolje i korijenom koje raste prema gore. Ali takvo drvo postoji. Možemo ga naći pokraj vodene površine. U odrazu. I to je zapravo jako važna poanta sada. Taj odraz, pardon, samo malo, da. Drvo s obale odražava se u vodi s granama okrenutim prema dolje, a korijenom okrenutim prema gore. Tako slika izgleda. Drugim riječima, stablo materijalnog svijeta predstavlja samo odraz pravog stabla duhovnog svijeta. Taj odraz duhovnog svijeta počiva na želji, kao što odraz drveta počiva na vodi. Želja je uzrok počivanja stvari u određenom materijalnom svijetu. Onaj tko se želi osloboditi materijalnog postojanja mora analitičkim proučavanjem dobro upoznati to stavu. Tako može raskinuti svoj odnos s njim. Budući da je odraz pravog drveta, to je stablo vjerna replika. U duhovnom svijetu sve postoji. Impersonalno shvaćanje uključuje ideju da je Brahman korijen materijalnog stabla. Prema Sankhya filozofiji, iz tog korijena niču prakriti, puruša, tri gune. Prakriti znači priroda koja uključuje sve sastojke, elemente fizičke realnosti. Puruša je uživatelj i odnosi se na dvije vrste puruša. Vrhovni uživatelj je božanska osoba,
a svako od nas je individualni puruša također koji pokušava djelovati kao uživatelj. I također tri odlike materijalne prirode, zatim pet grubih elemenata, panča, maha, buta, zemlja, voda, vatra, zrak, eter, 10 osjetila, to uključuje osjetila za stjecanje znanja, osjetila za djelovanje i centralno osjetilo um. Na taj način Sankhya filozofija dijeli materijalni svijet na 24 elementa. Ako je Brahman središte svih očitovanja, materijalni svijet je očitovanje središte okrenuto za 180 stupnjeva, a ostalih 180 stupnjeva predstavlja duhovnu realnost. Materijalni svijet iskrivljeni odraz, stoga i u duhovnom svijetu mora postojati ista raznolikost, ali u stvarnosti i u trajnosti. Prakriti je vanjska energija svevišnjeg gospodina, a Puruša je sam svevišnji gospodin. To je objašnjeno u Bhagavad Gita. Zbog svoje materijalne prirode, ovaj je svijet privremen. Odraz je privremen, jer se ponekad vidi, a ponekad ne, ali izvor je odraza vječan. Materijalni odraz pravog stabla mora se presjeći. Poznavateljem Veda podrazumijeva se osoba koja zna presjeći vezanost za materijalni svijet. Ako zna taj proces, razumije Vede. Osoba koju privlače obredne formule Veda privlači lijepo zeleno lišće drveta. Ona ne zna pravu svrhu Veda. Prema riječima same božanske osobe, svrha je Veda presjeći odraz stabla i dostići pravo stablo duhovne realnosti. Dakle, ovdje je objašnjena simbolika tog drveta i dat je primjer banjanovog drveta. Ja često pokušavam objasniti ljudima koji nisu nikad vidjeli banjanovo drvo. Tko je vidio banjanovo drvo u stvarnosti? Natarač, bio si u Indiji, vidio si banjanovo drvo. Banjano drvo raste jako neobično. Obično izgleda kao šumarak. Jedno drvo izgleda kao da je onako jedan poveći šumarak, zato što glavno stablo raste i onda se grane šire i ponovo raste prema dolje i ulaze u zemlju. I uopće ne možete steći dojam, da, glavno stablo se može prepoznati, ali ova tanja stabla, nekad i ta, ovisi koliko je staro drvo, nekad i ta tanja stabla budu zapravo velika, izgleda kao da raste prema dolje. Neke grane rastu gore, neke rastu dolje. Jako je konfuzno drvo. Zaista jako posebno drvo. Teško je prepoznati i čovjek moj prijatelj koji živi u Indiji mi objasnio, ovo nije stablo koje raste, ovo je glavno stablo, a ovo su grane koje su rasle dolje i vjerojatno se spajaju sa korijenjem ponovo i tako. Jako neobično izgleda banjanovo drvo. I zato se uspoređuje drvo materijalnog postojanja sa banjanovim drvetom, jer je toliko isprepleteno raznim granama i grančicama da je jako teško razumjeti gdje je izvor, gdje počinje, gdje prestaje. I objašnjeno je da korijen materijalnog postojanja počinje iz duhovne realnosti i održava se u materijalnu realnost. Stoga sve što postoji u ovom svijetu, ne mislim naravno na staklene zgrade, beton, automobile, na fosilna goriva i tako dalje, već mislim na suštinu razmjena koje ljudi imaju i odnosa, jer to je zapravo pokretač svih djelatnosti u ovom svijetu. Sve to postoji u duhovnoj realnosti. Sva raznolikost svega onog što nas privlači u ovom svijetu postoji također u duhovnoj realnosti. Međutim, duhovna realnost je permanentna realnost, dok je ova realnost privremena realnost koja traje i transformira se na različite načine. Transformira se i u smislu kako izgledaju očitovanja materijalne kreacije. Dakle, imamo, samo ako promatramo planet Zemlju i povijest planete Zemlje, onu kao službenu povijest, imamo različite vrste doba koji utječu na događanja u ovom svijetu, kako se kontinenti formiraju, kako nastaju vodene površine, općenito kako se razvija život i tako dalje. Neobična raznolikost i ona je promjenjiva. Jednostavno se mijenja.
Slika Zagreba od prije, ne znam, 40 godina i danas nije ista. Možemo naći neke kvartove gdje se još vide objekti, ali vidimo transformacije gradova, vidimo transformacije naselja, vidimo transformacije prometnih sredstava, različite vrste transformacija. Posebno ako odemo u neka mjesta koja su bila ruralna pa su odjednom postala urbana, možemo vidjeti sve te promjene. Dakle, promjene se stalno događaju i mijenjaju sliku realnosti. Duhovna realnost je nepromjenjiva, duhovna realnost je permanentna, trajna i mi kao duhovno biće smo zapravo izvorno stanovnik duhovne realnosti. Ali u ovom kontekstu egzistiramo zbog toga što pokušavamo djelovati kao Purusha. Ontološki živo biće je prakriti. Prakriti znači energija koja je uživana. Purusha znači energetik koji konzumira ili uživa. I ta pozicija je zapravo trajno zauzeta. To je pozicija božanske osobe i trajno je, vede objašnjavaju, da je ta pozicija trajno rezervirana za osobu koja ima kapacitet djelovati kao uživatelj. Zato što ako postoji božanska osoba, onda Bog kao Bog je svemoguć i stoga je savršeno biće. I iako ima poziciju uživatelja, on je ne zloupotrebljava. On poziciju uživatelja koristi da bi zapravo služio sva živa bića. Da bi razmjenjivao ljubav sa svim živim bićima. Dok kad mi imamo poziciju moći, najčešće je na neki način zloupotrebljavamo. Najčešće. To je zapravo veliki izazov za svako živo biće. E sad, kada živo biće koje po prirodi djeluje kao prakriti ili djeluje kao sekundarni uživatelj, kada pokušava djelovati kao primarni uživatelj, ono postaje zapetljano u fizičku realnost i doživljavaju kao stvarnost. Čak, evo, ja govorim o ovoj temi i proučavam ovu temu, ali i ja doživljavam fizičku realnost kao stvarnost. U izvjesnom smislu. Ja jesam svjestan na razini znanja da ovo je privremena realnost i imam iskustva da je privremena. Imam iskustvo da koliko god se ja trudio biti uživatelj i kontrolor, ne mogu iskontrolirati stvari. Jednostavno ne mogu. Evo, imali smo malo prije primjer, pokušao sam iskontrolirati ovo, pa mi je teško išlo. Zatim sam počeo predavanje i zaboravio sam da će neko zvoniti, da nisam 100% osigurao ko će otvoriti vrata, pa smo morali prekidati. Dakle, to su sve situacije koje nam pokazuju male, sitne stvari da koliko god mi isplanirali, jednostavno nemamo stvari pod kontrolom. Međutim, mi funkcioniramo u ovom svijetu na temelju svojih planova i vezanosti da te planove ostvarimo. I kada nije moguće ostvariti određeni plan zbog različitih čimbenika, onda nastaje uznemirenje. I lako je kad se radi o ovako malim stvarima, ali kada se događaju dramatične ili radikalne situacije u životu nad kojima nemamo kontrolu, e, to je zapravo ozbiljan izazov. Kad nam se poremeti cijeli egzistencijalni sustav, Kad dođe korona. kad dođe korona, kad dođe što god već, različite situacije, dakle nešto, poplava, potres, kad izgubimo dom, kad izgubimo izvore prihoda, kad izgubimo drage osobe, to su zapravo vrlo dramatične situacije s kojima se jako teško nosimo. Ovo su sitnice, ali nekada čak i te sitnice izbace iz takta. Ono, baš banalne, glupe stvari nas mogu izbaciti iz takta. I pokaze nam koliko je zapravo mali spektar našeg utjecaja i kontrole. Ili koliko je mali prostor koji mi možemo kontrolirati. I u nedostatku znanja o tome, to su situacije koje nas iznova i iznova uznemiravaju, frustriraju, pa čak i izbezumljuju. I to je veliki problem. Kada čovjek ima znanje da to upravo tako treba biti i da to ima svoju svrhu zašto je upravo tako i da to nikad neće biti drugačije,
onda može prihvatiti realnost i svoj život i sa svim svojim izazovima i ostati miran. Tako je objašnjeno na kraju drugog poglavlja Bhagavad Gita da je samospoznate osobe ili mudre osobe poput oceana. U ocean se ulijevaju nebrojene rijeke. Kad dođete do neke velike rijeke i promatrate, wow, koja ogromna količina vode. Kada se ta ogromna količina vode ulije u ocean, i kad biste ušli u tu rijeku, u bujicu rijeke, jednostavno ne možete preživjeti. I onda ta ogromna količina vode uđe u ocean, ocean ostaje potpuno miran, neuznemiren. Na taj način zapravo funkcionira ili svjesnost osobe koja je utemeljena u znanju. I kad diskutiramo o ovim temama, možda je ovo 15. odnosno 15. ovih zadnjih 6 poglavlja, ali i 15. poglavlje najzahtjevnije u tom kontekstu analitičkog razmatranja, promatranja i opće zašto analizirati ove stvari. Meni je dobro, posebno kad nam je dobro u životu, postavlja se pitanje zašto uopće razbijati glavu s ovim stvarima. Kome to treba uopće? Za koga je to pisano? Meni je dobro, sve funkcionira, sve je pod kontrolom. Ali kad izgubimo kontrolu, onda se postavlja pitanje zašto sam izgubio kontrolu? Panika, očaj, tuga, bol, frustracija, izbezumljenost u konačnici. Ili, eventualno, se može postaviti pitanje da to možda treba nekom ko je očajan, pa onda traži neki izlaz, neko rješenje, neku utjehu ili što god već. Iako u ovim informacijama nema prevelike utjehe ako ove informacije ne vidimo u širem kontekstu cijelog učenja Bhagavad Gita ili vedskog znanja. Ali ono što je zapravo izuzetno važno razumjeti i zato sam i malo se vratio na 14. i 13. poglavlje, da jest da razumijemo kako taj cijeli sustav funkcionira. Način na koji vječno živo biće, koje je predodređeno zapravo za život znanja, vječnosti i blaženstva, postaje uvjetovano i prisiljeno rađati se, umirati u različitim životnim oblicima. Dakle, nije da smo mi vječno i jedino ljudsko biće. Mi smo zapravo duhovno biće koje trenutno nastanjuje ljudsko tijelo ili vozi ljudsko tijelo, možemo to tako reći. Ali ne sjećamo se prošlog života ili prošlih života i ne možemo sa 100% sigurnošću znati koje je naše sljedeće odredište. Ono što je činjenično stanje je da je napuštanje tijela neminovnost koja nas sve čeka. I ok je kad smo već u dubokoj starosti i smatramo da smo proživjeli svoj život i da je ok. Ali kad se to događa nepredviđeno, kad se to događa usred planiranja neke budućnosti, onda je to jako dramatično. A zapravo svi umiremo od smrti i ne znamo kad će se to dogoditi. Jednostavno ne znamo. Kada prihvaćamo ideju ovog života kao jedinog smisla, postavlja se nekoliko pitanja. Prvo, zašto uopće ulagati napor i truditi se stvarati nešto kad ćemo onako to morati ostaviti? Također se postavlja pitanje, ok, cijeli svijet tako funkcionira, zašto ne bih onda ja tako funkcionirao? I onda tako dijelim u ovom svijetu. Simple living, high thinking. I da, To je najbolje. to je najbolje, ali to je kad već imamo informacije o duhovnom znanju. Kad to nemamo, onda je nažalost situacija Trči za takva. materijom. Kako? Onda trči za novcem. Onda Novcem. trčimo, da, za onim što nam daje osjećaj Zadovoljstvo. sigurnosti i omogućava zadovoljstvo. Dakle, dharma, artha, kama, moksha, to su te 4 kategorije djelatnosti živih bića. Dharma stvara artu, ali mi najčešće funkcioniramo u kontekstu artha i kama. Dharma, eventualno, slučajno, ako dolazimo s pobožnošću iz prošlog života, pa imamo već te zalihe dharmičkih vrijednosti, i moksha, ako smo već proživjeli život, pa onda smo shvatili, ok, probao sam sve, nije me ispunilo, idem probati i ovo.
Ili, ako smo također došli sa zaleđem duhovnog znanja i jednostavno imamo već, oplemenjeni smo znanjem i možemo vidjeti kako stvari funkcioniraju i onda smo zainteresirani za mokšu, ali najčešće zapravo djelujemo na razini arta i kama. To je najobičajnije i to je zapravo djelovanje pod odlikom gune strasti. To je jednostavno tako. Prihvaćamo tijelo kao jastvo i kroz instrumente tijela, to se osjetila, stječemo znanje o svijetu ili pojmamo svijet i djelujemo u ovom svijetu i vidimo kako odrastamo u tom. Znači, od najranijeg djetinjstva smo i kroz obiteljski primjer i kroz sustav obrazovanja obrazovani da je to najprirodniji način djelovanja, zar ne? Znači, roditelji odlaze na posao, zarađuju novac, osiguravaju sredstva za život, djeca to vide, idu u školu i uče, pripremaju se za tržište rada. Dakle, mi se ne obrazujemo za to da bi bili samospoznati, već se obrazujemo za tržište rada, kako bismo mogli biti konkurentni na tržištu rada i čim lakše ispunjavati kriterije arta i kama. To je jednostavno tako. Zašto? Zato što u nedostatku duhovnog znanja prirodna potreba za zadovoljstvom se ne ostvaruje na drugi način nego kroz osjetilnu ugodu. To je zapravo surogat, možemo reći. Surogat stvarnog zadovoljstva. Dakle, najsuštinska potreba svakog živog bića je potreba za zadovoljstvom. To je ono što nas definira. To je zapravo iskonska, ontološka, kako god ju nazvati, kojim god pridjevom opisati to, to je najsuštinska potreba živog bića. U nedostatku instrumentarija za dostizanje duhovne sreće, anande, a to je zapravo duhovna svjesnost, odnosno duhovno znanje koje nam omogućava da živimo u duhovnoj svjesnosti, mi nemamo drugog izbora nego tu potrebu ostvarivati kroz medije osjetila. Jer prihvaćamo tijelo kao identitet i osjetila su instrumenti tijela kroz koje funkcioniramo. Ono što vjerujem da kroz životno iskustvo svatko može spoznati, da koja god količina osjetilne ugode bila osigurana, ona trajno ne ispunjava tu potrebu. Jer je ta potreba duhovna, a ovo je zapravo materijalno iskustvo. U nekoj mjeri se ta potreba zadovoljava kroz odnose. Zašto? Zato što razmjenjujemo sa živim bićem koje je božanska čestica, koja je zapravo dio koje je božansko, stoga ima božanske odlike. I u nekoj mjeri se ta potreba za zadovoljstvo može ostvariti. Zato su nam odnosi jako bitni, zar ne? Bez odnosa, ako imate kuće, vile, bankovne račune, a nemate to s kim razmjenjivati, to nema nekog vrijednost. To postane besmisleno nakon nekog vremena. Zamislite ono, imate, naslijedite ogroman novac i samo trošite. Ne morate ništa stvarati, nego imate toliko da možete trošiti, imate nekretnine po cijelom svijetu i možete ono, cijeli život vam je godišnji odmor. Ali ne možete naći zadovoljstvo ako nema neke razmjene. Mora postati drugo ljudsko biće, živo biće s kojim ćete razmjenjivati. I u nekoj mjeri ta razmjena osigurava to ispunjenje. Zašto? Zato što je drugo živo biće također božansko. Ali s obzirom i da je drugo živo biće također uvjetovano materijalnom svjesnošću, onda i drugo živo biće ima svoju sebičnu prirodu kao što imamo i mi. Dakle, prihvaćanje, identificiranje s tijelom nas dovodi u situaciju strahovanja. To je prva stvar, dakle, jer tijelo mora umriti, pa onda strah od prestanka postojanja je tu. Iz tog straha se generiraju svi drugi strahovi. I također, s obzirom da bilo koja količina osjetilne ugode ne može ispuniti tu potrebu duše, mi smo stalno u potrazi za novom količinom osjetilne ugode. I svaki put kad trebamo nešto dati, imamo osjećaj da ćemo biti uskraćeni za nešto. I tu postoji također taj psihološki problem gdje se stvara zapravo sebičnost i konzumeristički mentalitet. Moraš konzumirati, jer bez konzumiranja nema, bez stimulacije nema osjećaja zadovoljstva
i onda smo stalno u tom raspoloženju. Stoga, čak i to što nam može omogućiti neku količinu dubokog povezivanja zadovoljstva, nije zapravo trajno ispunjavajuće jer su i druga živa bića uvjetovana. Tek ako razmijenjamo sa osobama koje su na duhovnoj razini svjesnosti, možemo doživjeti tu nesebičnu ljubav i u tom smislu nas to može zdići na višu razinu svjesnosti. Ili, naravno, znanje. Ali znanje, ako samo znanje kao takvo, ako ga ne vidimo u praktičnoj primjeni, da netko živi to znanje, da živi u skladu s tim vrijednostima, znanje se može činiti suhoparnim. Međutim, kada postoje osobe koje žive to znanje, onda možemo prepoznati, aha, zato je i 14. poglavlje završilo opisom simptoma osobe koja je transcendirala materijalnu realnost, odnosno utjecaj guna materijalne prirode. I sad ono što je zapravo jako važno, da opisano je ovdje, ako se sjećate, da je kao što odraz drveta počiva na vodi, sjećate se te rečenice, dakle odraz tog drveta koje je okrenuto počiva na vodi, tako isto odraz tog drveta materijalnog postanja počiva na želji živog bića. Što to znači, želja živog bića? To je jako važno. Želja je simptom života, simptom duše, postojanja duše. I želja se u ovom smislu odnosi na to da živo biće zloupotrebljava svoju sebičnu, svoju individualnost i svoju kako bih to rekao, slobodnu volju koja se očituje u nekoj količini u našoj utjelovljenoj realnosti, na način da želi poziciju moći, poziciju puruša. To je želja. Dakle, želja se odnosi na kamu. Kada živo biće želi eksploatirati materiju, ono zapravo postaje uvjetovano tom materijom. To je uzrok. Kada živo biće želi djelovati kao sluga u nesebičnoj ljubavi, ono je uzdignuto u svoju pravu prirodnu poziciju. Čim poželimo eksploatirati, biti uživatelj ili kontrolor, dakle puruša, kada želimo zauzeti poziciju puruše, automatski se očituje igralište. Englezi lijepo kažu playground. Automatski se očituje Disneyland u kojem mi ispunjavamo. Dakle, svačiji život je mali Disneyland. Odnosno, odraz želja. Disneyland je, naravno, metafora za mjesto gdje ispunjavaš dječačke maštarije, dječje maštarije želje. Ali, kad promatramo život odraslih ljudi, on se ne razlikuje previše od života djece. Samo se mi igramo kao igračkama za odrasle. Djeca se igraju igračkama za djecu, a mi se igramo igračkama za odrasle. Ali zapravo je isti princip. S tim da kao odrasli mi smo sad ozbiljni. Mi ne gradimo kule u pjesku, mi gradimo prave zgrade. Dok ne dođe potres. Onda vidimo da su i prave zgrade zapravo kule u pjesku. Isti obrazac funkcioniranja je prisutan, samo kao sad smo odrasli, zreli i radimo konkretne stvari, ne ono dječje igrarije koje su iluzija, nego stvarne stvari. Ali iz perspektive široke perspektive duhovnog znanja, to je zapravo igranje. Mi se igramo različitih uloga malih bogova, malih kontrolora i uživatelja, malih koliko god bili moćni. Možete biti Bill Gates ili ne znam koju moć imati utjecaja na događanje u svijetu, novac kojim si možete osigurati što god hoćete, i onda ste ono kao malo veći igrač, ili ste mali puruša koji ima neki svoj mali
krug djelovanja utjecaja u kojem pokušavamo djelovati i iskontrolirati stvari, biti uživatelj plodova svog rada i tako dalje i tako dalje. To je način na koji funkcionira stvar. Dakle, drvo Martinog postojanja počiva na želji, kao što drvo koje se održava u vodi počiva na vodi. I gotovo da nema razlike. Želja živog bića nastaje iz dodira sa odlikama materne prirode. Izvorno, kada živo biće djeluje svojoj pravoj prirodi, njegova jedina želja je da djeluje u čisto nesebičnoj ljubavi prema Bogu i prema svim drugim živim bićima, jer ih doživljava kao djeliće Boga. Znači, ako prema onom koji je objekt moje ljubavi djelujem u ljubavnoj predanosti, onda ću naravno djelovati u ljubavnoj predanosti i prema svemu što pripada moje voljenoj osobi, a Bogu pripada sve, uključujući sva živa bića, jer je on otac koji daje sjeme života. I u tom smislu, kada je naša svjesnost usmjerena na to, mi smo zapravo u svojoj prirodnoj poziciji, u nedostatku tog iskustva i duhovnog znanja, mi prihvaćamo tijelo kao identitet i automatski smo pod utjecajem odlika materne prirode i u dodiru sa odlikama materne prirode razvijamo određene želje i sklonosti i odlike materne prirode očituju specifične realnosti za svakog od nas u kojem mi ispunjavamo te želje. Prabhupada često objašnjava da živo biće koje nastanjuje tijelo tigra nije slučajno u tom tijelu, već je to tijelo rezultat njegovanja određenih specifičnih vrsta želja koje to tijelo omogućuje da se ispuni. Ptica ili bilo koje drugo živo biće. Naravno, kad govorimo o uzdizanju i propadanju, onda možemo govoriti da životinjsko tijelo je u izvjesnom smislu degradacija za živo biće, jer u životinjskom tijelu smo još snažnije uvjetovani nego u ljudskim tijelima. Dakle, u životinjskom tijelu naša sloboda je jako skučena. Jednostavno smo toliko uvjetovani odlikama materijalne prirode i svjesnošću tog tijela, da manje više dijelimo po instinktima kojima upravlja zapravo paramatma u suradnji sa odlikama materijalne prirode. U ljudskom obliku života postoji mogućnost da se slobodna volja zapravo demonstrira stvarno kao slobodna volja. Opet, u usporedbi sa neograničenom slobodnom voljom božanske osobe, to je također prilično limitirano i također je limitirano s obzirom na utjecaj odlika materne prirode. Ako njegujemo vrlinu, onda je slobodna volja se može puno više očitovati. Svjesnost je puno proširenija i tada je sloboda izbora puno veća. Ako smo u strast, dominantno pod utjecajem strasti, onda se smanjuje. Ako smo u tamasu, onda postoje razine tamasa gdje ljudsko biće djeluje praktično kao životinja. Ima ljudsko tijelo, ali toliko je uvjetovano odlikom neznanja da gotovo da i nema mogućnost slobode izbora. Iako čak i u toj situaciji živo biće ima određenu količinu slobodne volje, jer nikad nije jedna guna stalno dominantna, uvijek postoje. Recimo, čak i osoba koja njeguje ljudsko biće koje je skroz uronjeno u tamas i to je objašnjeno, intoksicira se i tako dalje, ima svijetle trenutke ujutro barem, jer je jutro doba u vrlini. I u tom trenutku se može dogoditi osviještenost i baš u tom trenutku se može dogoditi neki susret sa nekom osobom koja će uzdići tu osobu ili sa nekom informacijom, knjigom ili nekom situacijom, događajem gdje će moći prepoznati, wow. Tako postoji zapravo jako lijep primjer o jednom bogatom čovjeku, Lal Babu se zvao, živio je na prelazu iz 18. u 19. stoljeće, čini mi se, bio jako imućan i zbog svog obilja i pozicije moći koje je stekao tim obiljem, je naravno razvio jako snažan kontrolorski mentalitet. Kontrolorski uživateljski mentalitet i jednom je svog slugu,
koji nije dobro odradio posao, toliko jako udario nogom da je čovjek preminuo. Ali on ima poziciju moći i ovo je sluga. Kao kad, ne znam, u američkoj povijesti, kad robovlasnik ubije ili zbiće roba, to je potvrđeno Biblijom, nema tu problema oko tog. Tako i u ovoj situaciji, neko ko ima takvu poziciju moći, sluga koji nije odradio pravilno posao, može biti kažnjen, pa ako slučajno premine, aha, eto, nikom ništa. I nakon tog incidenta, Lal Babu se konačno zamislio malo nad sobom i onda je čuo u svojim uzburkanim mislima je hodao uz obalu rijeke, onda je čuo glas djevojke koja je pozivala oca: oče, vrijeme je da krenemo kući. I te riječi su u Lal Babu, znači malo vrline se dogodilo, malo introspekcije nakon suludog čina, i te riječi su u njemu izazvale bujicu emocija i bile su okidač da potpuno promijene svoj život. Ali potpuno. I za njega je to bio poziv zapravo da krene kući u svoju duhovnu realnost. I napustio je taj način života koji je živio, otišao je u drevni grad Vrindavan u Indiji gdje se Krišna pojavio i pronašao učitelja i počeo služiti u jednom ašramu svog učitelja. I na kraju mu učitelj dao jako zahtjevan zadatak. Poslao ga je da prosi milostinju od svog glavnog takmaca u poslovnom svijetu. Takvog čovjeka ići prositi milostinju od nekog s kim si se borio je bilo nezamislivo. I to mi je bilo užasno teško, ali na kraju je shvatio da je to vrlo važna lekcija koju mora učiniti, lekcija poniznosti. I otišao je kod tog čovjeka i tražio ga milostinju. I taj čin je i tog čovjeka transformirao. Jer je prepoznao, ovdje se nešto jako ozbiljno dogodilo. Neka ozbiljna transformacija se dogodila. Dakle, imamo takve primjere, vjerujem da takvih priča postoji u svijetu nebrojeno. Ovo je priča koja se spominje u bhakti tradiciji, vrlo često čovjeku koji je od brutalnog materialiste, kontrolora i uživatelja postao svetac na kraju. Nevjerojatna transformacija. Ali da, svi mi imamo neke pozicije moći i imamo neki svoj svijet u kojem pokušavamo kontrolirati i uživati u skladu sa svojim kapacitetima. To je jednostavno tako. A kada dođemo u dodir sa osobama koje žive duhovnim znanjem ili kada na neki način malo isplivamo do vrline možemo zapravo primiti poruku i ta poruka nas može pokrenuti. Stoga čak i osoba koja je skroz prekrivena tamasom ili strašću kao Lal Babu ima svijetle trenutke u kojima može biti probuđena. I nerijetko se to događa da ljudi koji izgledaju skroz nezainteresirani za bilo kakvu pozitivnu promjenu u životu tog tipa, im se može dogoditi takva transformacija. Ili u isto vrijeme se može dogoditi da živimo vrlinu, ali smo toliko vezani za taj osjećaj sreće i mira da nam je to dobro i ne želimo to promijeniti. Jednostavno ne želimo. Kada je Bhaktivedanta Swami Prabhupada sa prevedenim vedama došao na zapad po uputi svog duhovnog učitelja koji je zapravo njegovao 40 godina, napisao je jednu pjesmu kad je pristao brod u Luci u Bostonu, napisao pjesmu u kojoj je zapravo napisao sažetak vedskog znanja i svrhu svoje misije, možemo da tako reći. Misije za koje uopće nije imao ideju kakav će ishod imati. I onda je napisao, ovi ljudi zapravo pod utjecajem odlike strasti misle da su sretni. Jednostavno misle da su sretni, ali zapravo ne shvaćaju da sreća živog bića nije moguća na materijalnoj razini svjesnosti i onda zapravo traži opunomoćenje da njegove riječi dođu do srca tih ljudi. U nekim predavanjima je čak objasnio da sreća koju mi doživljavamo kao sreća je kao sreća, ne znam, životinje koja pase travu u redu ispred klaonice. Znači životinja ide u klaonicu, u redu,
I usput pase travu, ne svačaš što je čeka za minutu, dvije ili pet. Tako zapravo funkcioniramo mi u ovom svijetu. Jer mi smo svi na onoj traci koja nas zapravo vodi do trenutka napuštanja tijela. I to zvuči brutalno. Ok, ja pokušavam to ispričati na način da bude simpatično i da se možemo nasmijati, da bude šaljivo, čak ono, sarkastično, ironično, kako god, ali to je činjenica, zar ne? Jer svako ko se rodi mora umrijeti. A kad se rodimo, ne dobijemo papir na koji nam piše datum rođenja, ali ne piše datum smrti. To ćemo saznat tijekom vremena. I naravno da kad govorimo o smrti u kontekstu gubitka nekog ko je nekom drag, da to nije smiješno, to je zapravo jako bolno i tragično, ali iz perspektive činjeničnog stanja, to je jednostavno činjenica koju mi sustavno ignoriramo. Kao životinja koja pasi travu i uopće ne svača da ona 10 naprijed već u klaonici i da će i ona doći tamo uskoro. I u tom smislu takozvana sreća koju doživljavamo u ovom svijetu je zapravo samo kompenzacija stvarnog iskustva sreće koje smo mi namijenjeni. E sad, ono što je važno razumjeti je da se ovdje ne radi o tome vjeruj i bit ćeš spašen, već iskusi da bi vjerovao. Znači, doživi iskustvo da bi bio siguran da je to tako. To je ideja. Dakle, ideja duhovnog znanja i duhovnih disciplina je da nas motiviraju da napravimo iskustvo i da vidimo razliku. Jer ako nemamo iskustvo ovo, a imamo samo ovo koje je trenutno tu, ne možemo uspoređivati, zar ne? Nego, ok, dobro mi je i drugima, svi tako nekako živimo i sve ok. Ali ako probate to iskustvo narastajuće sreće, dubokog mira, osjećaja da ne postoji ništa što vas može izbaciti iz takta, osjećaja sigurnosti koja ne počiva na zgradama, novcu i tako dalje, već na dubokoj duhovnoj povezanosti sa onim na kojem počiva sve, tad možemo napraviti usporedbu i vidjeti, aha, ok. Ja često dajem taj primjer, recimo ako ste u situaciji kao što su bili, ne znam, naši bake i djedovi, ono, u vrijeme ratova i neposredno poslije ratova, kada vam je hrana, ono, kad gotovo nemate hrane ili kad jedete krumpir ili neku trulu hranu, pa vam neko da super tortu, nije preveliki problem kad probate tu tortu, vidu, ovo je puno superiornije iskustvo od ovog. Za ne, to nije problem. Ali kad nemate to iskustvo, nego samo ovo, ne možete usporediti. Tako da, u Vedama postoji ta sintagma param drištvani vartate, odnosno viši ukus. Kad probamo nešto što je na višoj razini, onda je ovo na nižoj razini prilično lako ostaviti. I kad ovdje govorimo, ovdje se jako puno govori o presjecanju korijena drveta. Dakle, korijen tog drveta, banjana koje je zapetljano i u kojem smo mi zapetljani iz grane na granu, a to su različiti planetarni sustavi, iz tijela u tijelo, iz planeta na planet, selimo. Korijen koji treba presjeći je duhovno znanje koje nam omogućava kako zapravo taj sustav funkcionira, kako ta matrica funkcionira, matrix. I kad to shvatimo, onda možemo zapravo početi učiti ili paralelno s to učiti kako sve aktivnosti koje inače činimo, učinimo sa drugačijom svjesnošću. I tada je rezultat tih aktivnosti drugačiji. To je jednostavno tako. Nedavno sam imao prometnu nezgodu. Zapravo dvije u jednom danu. Jednu koju ne znam tko mi je napravio. Jedina sparkiran auto bio, a mene nije bilo u autu. I 15 minuta nakon tog sam ja skrivio prometnu nezgodu, na sreću vrlo lagano. Moj automobil u tom slučaju nije bio oštećen.
malo je bio oštećen drugi automobil. I čovjek s kojim sam imao nezgodu je također imao dvije nezgode. I poslije smo se čuli i na večer imao još i treću, koja se nije dogodila u autu, nego u njegovoj firmi, vlasnike firme, gdje je viljuškar nešto se otkačio, razbio, ne znam koliko, 80.000 kuna, skoro ubio radnika, ono, prestrašna situacija. To je bio dan retrogradnog Merkura. Ali, mi smo se čuli, čuli smo se zbog polica osiguranja i to, i sad čovjek meni prenosi svoje doživlje razgovora sa mnom. Kao, ono, jer ja sam zapravo bio sparkiran u dvorištu firme prijatelja gdje sam mu dostavio ručak i onda sam išao vidjeti kako mi je oštećen auto naprijed. I misli, a eto, to je tako. Sjednem u auto i krenem u rikvac i odjednom se stvorio kombi iza mene. To nije prometnica, to je dvorište. A čovjek je ušao i vraćao se u rikvac i on uopće nije skužio da ja gledam auto, da ulazim i da on gleda. I tako da se dogodila ta situacija. Sad mi razgovaram, ja kažem, dobro, ništa, sad jedin mi je problem što imam dogovor i sad kasnim na taj dogovor, odnosno moram ga otkazati. I njemu je bilo kao ono, to je problem, razbiš jednom auto i za 15 minuta drugi put trebaš biti frustriran, trebaš biti ljud, trebaš ono, nešto, ali kao, joj, sad moram javiti da kasnim, da moram odgoditi, to je veći problem. Ja smo pričali o tome da dugo smo zapravo razgovarali, trebalo smo razmijeniti informacije, onda smo zapravo malo filozofirali o životu, pa mi je prepričao neka iskustva i tako. I onda smo zapravo diskutirali da, ja sam ga doveo do tog da, nažalost, te stvari ne možemo kontrolirati. I kad se one dogode, onda najbolje što možemo učiniti je pokušati naći nešto što će nas umiriti. Što god to bilo. Nazvat frenda i pričati o nogometu, ako treba, tog trenutka, samo da skrenemo temu. Jer upustiti se tu energiju frustracije, boli, ljutnje ili što god već, nastavlja u situaciju da onda generiramo nove probleme. I to je jednostavno tako. Problemi koje... Lančana reakcija. Kako? Lančana reakcija. Da, lančana reakcija. I to je nažalost tako. E sad, u realnom životu mi smo svi izloženi različitim životnim izazovima, zar ne? Obrazovanje, odrastanje, ne znam, obitelj, egzistencija obitelji, odgoj djece, ne znam što, različite izazove koje imamo. Osiguravanje životnih uvjeta, stana, kuće, što god. I ako nemamo neki čvrsti oslonac u kojem možemo naći uvijek utočište, nažalost, naš život je kao život loptice na stolu za ping-pong. Stalno smo u toj situaciji. I toliko puno uznemirenja, frustracija nastaje iz tog. Evo, recimo imamo situaciju oko COVID-a, strah od egzistencije, ljudi ostaju bez posla, pa su zatvoreni, ne mogu se družiti, ne mogu raditi ono što hoće, i onda kao psihološke posljedice i tako dalje, i tako dalje. Svaka situacija u kojoj mi nemamo kontrolu stvara neku traumu i psihičke posljedice. To je jednostavno tako. A bez duhovnog znanja mi mislimo da imamo moć kontrole i živimo tako da pokušavamo kontrolirati. Da svako malo neka zapreka koja stvara traumu i neku psihološku posljedicu. Međutim, kad imamo duhovno znanje i kad shvaćamo da zapravo nemamo kontrolu, da je naša kontrola vrlo minimalna, i kad djelujemo na način kao da imamo kontrolu, ali bez vezanosti za krajnji ishod, a tome služi znanje, onda možemo naći mir. I posebno ako imamo iskustvo više povezanosti sa Bogom koji je izvor sveg zadovoljstva, sve ljubavi, i kada postoji iskustvo prisnosti s Bogom, onda je to iskustvo toliko superiorno u odnosu na bilo koje drugo iskustvo, da nam to iskustvo omogućava da ne moramo čekati smrt da bi vidjeli da li to funkcionira, već samo trebamo naučiti kako svakodnevne aktivnosti činiti iz drugačije startne pozicije. Ne kao kontrolor i uživatelj, već kao sluga nesebične ljubavi. Kad djelujemo na taj način,
onda su drugačiji rezultati. Ista aktivnost donosi drugačije rezultate. Možda onaj trenutni rezultat koji ostvarimo će biti isti, ali unutarnje promjene koje će se događati će biti skroz drugačije. Puno lakše ćemo naći mir, puno lakše ćemo biti u sreći, u zadovoljstvu i doći do te razine da, nedavno smo čitali drugi dio 12. poglavlja, da dijelimo na način da bez obzira na izvanjske okolnosti uvijek smo zapravo postojani u tom stanju svjesnosti. I kao što Krišna kaže, takva osoba ne ovisi o običnom tijeku događaja. Ona nije uvjetovana običnim tijekom događaja. I to je zapravo, to znači presjeći korijen materijalnog postojanja. Duhovno znanje nam omogućava da shvatimo kako zapravo funkcionira cijeli taj sustav i kako djelovati unutar tog sustava na način da budemo u duhovnoj svjesnosti i da zapravo možemo vidjeti kako svi odnosi u ovom svijetu služe tome da vježbamo zapravo kulturu nesebične ljubavi. To je cijela poanta. I kad naučimo tu umjetnost, onda je prirodno odredište živjeti u takvoj realnosti gdje samo takva kultura egzistira. Ovdje je to malo čudno jer funkcionira kultura sebičnosti. Ali kad naučimo tu umjetnost, onda polako privlačimo osobe koje također žive kulturu nesebičnosti i kada apsolviramo tu umjetnost, onda je prirodno da nastavimo živjeti isključivo u takvoj realnosti. I to je zapravo ta prava realnost. Kao u Avataru postavljeno kao drvo ogromno koje je počelo svega gdje se sve događa i gdje se sve događa i gdje zapravo cijela egzistencija svih je u tom drvetu i u svojoj idili i onda dolaze intruderi, dolaze agresori koji uništavaju, eksploatiraju, a inače je sve u harmoniji. Tako zapravo duhovna realnost to možemo uzeti kao primjer koji je vjerojatno uzet iz Veda jer je ono jako i termini avatar i tako dalje, opće ideja povezanosti svih živih bića je baš lijepo prikazana. To je to. Eto, toliko od mene za ovaj put. Sljedeći put ćemo diskutirati o temama kako zapravo, na kojim počelima Krišna će opisati kako funkcionira ta duhovna realnost, na kojim počelima i kako živo biće djeluje u uvjetovanom stanju, to smo malo pričali, i kako zapravo postaje oslobođeno u potpunosti. A i u konačnici zapravo kraj 14. poglavlja je također, zapravo svako poglavlje, u svakom poglavlju Krišna se vraća na tu poantu. Način na koji možemo transcendirati iluziju materijalnog postojanja jest djelovanje u ljubavnoj predanosti prema Bogu. Da bismo mogli voljeti i djelovati u razmjeni ljubavi, moramo upoznati osobu koju volimo. Ako ne poznajemo tu osobu, kako teško. Možemo imati generalno osjećaj ljubavi, ali da bi se dogodila specifična razmjena, moramo upoznati osobu. Sad, slušanje ili čitanje literature koja opisuje Boga nam pomaže da ga upoznamo i također slušanje ili druženje s ljudima koji imaju već to iskustvo nam također pomaže. To je način. Možda ima neko pitanje ili komentar među vama, a ako ne, pogledat ću šta su pisali ovdje na Facebooku naši slušatelji, prijatelji. Netko želi nešto pitati, komentirati? Ok, samo da vidim što ovdje piše. Morat ćete se strpiti dok pogledamo ovo. Hvala, Ljerka. Aha, meni osoba koja ne vjeruje u reinkarnaciju rekla da mu je reinkarnacija okrutna. Kao, moram ovak da mogu, kako se ne znam složiti s vam. Aha, rekao sam da ponesem laptop zbog toga. Kad sam pričao nečem kaj ne zna. Zato mi je okrutno. Sad bi bilo super da ne radim.
da je prazna baterija. A ako neko može pogledati, evo možeš Petra pogledati. Ako ne vjeruje se, aha, ako ne vjeruje reinkarnaciju, onda nema iz početka. Ja nisam siguran da sam skužio s vama, aha, evo ga. Meni je osoba koja ne vjeruje reinkarnaciju rekla da mu je reinkarnacija okrutna kao sve što si gradio tokom života, nestaje za vrijeme smrti i onda sve iz početka. Okej, da pročitam, uspio sam pročitati. Da, naravno, stvar vjerovanja ili nevjerovanja u reinkarnaciju je opet stvar imanja znanja ili neimanja znanja. Dajem uvijek taj primjer. Kad djetetu pokažete ovo, kako je jastuk pao? Zato što sam ga bacio. A nije, nego zato što ga gravitacija, odnosno sila teže privlači dolje. Zar ne? Sad kad smo djeca, mi ne znamo što je sila teže. Nego mi mislimo, to je palo zato što sam ja to bacio. I ja ne vjerujem u tu neku tvoju teoriju da postoji neka sila, gdje je sila, nema sile, kako? Kako ja stojim, zašto mene sila ne povuče dolje? Zato što je čvrsta podloga tu, pa, ali jastuk ne može levitirati. Jastuk, ako ga pustimo, će pas dolje. Isto tako, zakon reinkarnacije je prirodni zakon. Ali ga mi ne poimamo na taj način, zato što se on još uvijek ne proučava u redovnom kurikulumu školskog obrazovanja. Kao prirodna zakonitost, zar ne? Isto si pričao to na o reinkarnacijama su, ne znam, drugom, trećem stoljeću su od rimskog pape žena da. To izbacila iz svetog pisma. U zapadnom svijetu je temelj zapravo razumijevanja antika i Biblija, biblijsko učenja. Sad, antički filozofi su čak i diskutirali o toj temi. Međutim, stvari koje nam se čine prezahtjevnim, mi imamo tendenciju jednostavno negirati. Ali u principu, reinkarnacija je prirodni zakon koji djeluje, vjerovali mi ili ne. Ko te pita da li ti vjeruješ? Znači, ti možeš reći, ok, meni je u životu tako zato što, ne znam, su mi geni takvi, zato što sam rođen tu i tu. A da, ali zašto si rođen tu i tu? To je pitanje. Zašto su ti baš to i to roditelji, ti ljudi roditelji, zašto ti je cijeli život takav, a ne kao život, ne znam, nekog drugog? Ne, to su stvari koje, nažalost, ne možemo diskutirati na razini vjerovali ili ne. A ako netko želi na taj način poimati svijet, onda nema previše smisla niti raspravljati, niti opterećivati nekog s tim informacijama. Znači, tim informacijama diskutiramo kad postoji neki interes. Ako netko a priori nema interes, nema smisla uopće ono, opterećivati ljude s tim. Iako sam pričao na nekim predavanjima i danas, evo, suvremenom tehnologijom postoji uvid na jednom od sveučilišta u Americi, zaboravio sam kojem, jedan norveški psihijatar je negdje 50-ih godina počeo istraživanje iskustava sjećanja prošlih života. I neki njegovi studenti koji su sad ugledni sveučilišni profesori su nastavili. Ta katedra postoji u okviru, ne znam, psihologije, psihijatrije, što god već. E, kako? Ne znam točno gdje. I zaboravio sam ime kad sam glup pa nisam zapisao. Pa da, ali hoću reći, danas uz pomoć suvremene tehnologije je puno lakše doći do informacije i postoji nevjerojatno puno svjedočanstava sa detaljnim sjećanjima prošlih života. Kako? Imam ja svoje. Eto, tako da jednostavno to više nije ni tabu tema i osim toga se čak i akademski proučava. Više nije samo stvar, ne znam, Kreše Mišaka. ili, ne znam, par nadobudnih tragatelja za istinom, već se čak i akademski proučava ta tema. Evo, to možeš reći. A malo, evo, ako ti se ne da, Madu Mati, malo tražiti po YouTube-u, mogu ti ja probat pronaći, pa ti mogu poslati linkove da vidiš to. Još jedno pitanje? Da, evo, gledam. Isto povezano sa tim. Da, reci, možeš mi pričati. Ne, ovo je povezano sa devolucijom. Znači, aha. Ljudsko biće u sljedećoj inkarnaciji dobije tijelo životinje, na primjer. Čitala sam razna učenja što kaže Gita. Sad malo se tome neću pričati.
Da, to smo čitali u 14. poglavlju Bhagavad Gita, je opisano u kojim okolnostima živo biće dobiva životinjsko tijelo. Ako djelujemo na razini, ako smo uglavnom pod utjecajem tamasa, odnosno neznanja, onda smo prisiljeni dobiti životinjsko tijelo. Čak i neke niže razine strasti isto da se mogu dovesti do životinjskog tijela. Ali najčešće kada osoba djeluje strasti dobije ponovo ljudsko tijelo. Kada djeluje u vrlini, onda dobije tijela viših bića, Gandharve ili Side ili uzvišeni jogi i tako dalje na višim planetarnim sustavima, jer zapravo vede ne opisuju samo život na ovom planetu, vede opisuju cijelu strukturu kozmosa, planetarnih sustava, kako funkcionira sve to. Da, kada djeluje na razini čiste nesebične ljubavi prema Bogu, onda dostiže duhovno tijelo, što je zapravo najprirodnije stanje za živo biće. I kad govorimo o evoluciji, prema Vedama Darwinova teorija ne drži vodu, jer sva tijela postoje istovremeno. Nije se iz amebe razvilo kompleksno ljudsko biće, nego različita tijela, materijalna priroda, prakriti osigurava različite vrste tijela prema željama živih bića. I kad govorimo o evoluciji, zapravo postoji devolucija. Devolucija znači devolucija svjesnosti koja nas onda uvjetuje da nastanjujemo određeno tijelo. To tako funkcionira. Evolucija se događa putem reinkarnacije. Da. Postoji onda evolucija kada živo biće odradi loše karmičke posljedice u nižim oblicima života, onda se ponovo vraća u ljudski oblik života. Zapravo, samo u ljudskom obliku života živo biće stvara karmu. Znači, u životinskom živom biću ispašta karmu, u višim životnim vrstama, kao što su rajska tijela, prosperira u preplaćenom godišnjem odmoru. Znači, pobožne zalihe stvaraju situaciju da odete Bolje na... uživanje. Kako? Bolje uživanje. Ne, ne samo, Više ne, sreće. to znači, rajski život znači nema, na rajskim planetima ljudi ne rade. Ljudi ne moraju ići na posao, u školu, jednostavno uživaju. Kao da ste na super deluxe godišnjem odmoru, koji traje, ne znam, 10.000 godina, ali ga čak ne doživljavate možda kao toliko, i nema starenja čak. Tek pred kraj života živo biće ostari i trudnoća se događa samo ako to žele. Ako ne žele, nema neželjene trudnoće, nego jednostavno uživaju na svim mogućim razinama. Dakle, ne morate okopavati zemlju da biste uzgojili povrće, već imate ono, samo pobožno bilje raste oko vas i klimatski uvjeti su savršeni, sve je zapravo savršeno. Nema nikakvog rada, samo uživanje. Ali to vrijeme traje koliko je plaćen godišnji odmor. Onda se vraćamo ponovo u ljudski oblik života gdje stvaramo povoljnu ili nepovoljnu karmu. To tako funkcionira. A molim te reci, da li u procesu putovanja postoji devolucija? Aha, da, to je ljudsko biće slijedi inkarnacije, dobije tijelo životinja, biće tijelo. Da, dakle, 14. poglavlje Bhagavad Gita, na nekoliko mjesta to, i u Bhagavad Purani, treće pjevanje, 25. poglavlje, čini mi se da je poučavanje Kapiladeva o kretanjima živih bića, gdje je jako detaljno opisano kako živo biće napušta tijelo i kako dobiva novo tijelo. Kako atma, živo biće, dolazi u maternicu žene, ako je u ljudskom obliku života, ili u maternicu mačke, krave, lavice, što god već. Znači, postoji cijeli sustav objašnjen. A ovdje, evo, mogu kratko, znači 14. poglavlje je baš to opisano. Iz gune vrline, pravo znanje, te. Osoba gleda na postupno, koje se stvarno vidi. Kad u tijelu živi, bit će na dvije, ali na dvije, ovdje je to negdje bilo. Onaj tko umre u gune vrline, dostiže čiste više planete velikih mudraca. Onaj tko umre u guni strasti rađa se među osobama koje se bave plodonosnim djelatnostima, dakle ljudi, a onaj tko umre u guni neznanja rađa se u životinjskom carstvu. I sad Prabhupada još to detaljno pojašnjava. Evo, to je odgovor na to pitanje. Hvala na pitanju. Mene je skoro sve svjetovno prestalo zanimati.
Zbunjen mi je ego skroz. Stari obrasci se bune, um mi je uznemiren, ali duša cvjeta. To je jako dobro. Hvala ti na ovoj poanti, Anja. Da, u nedostatku spoznaje svog stvarnog identiteta možemo biti zbunjeni. Kad govorimo o zbunjenom egu, onda govorimo, ego je zapravo identitet. I posebno zato što mi u ljudskom obliku života imamo puno uloga, znači puno identiteta, nije samo jedan identitet. Možemo reći da nam je glavni identitet ime, prezime i porijeklo. I spol, odnosno rod, kako god već. Muškarac tog i tog imena i prezimena, rođen od tog i tog, to nam je kao temeljni identitet. Onda iz tog identiteta se još ekspandiraju profesionalni identitet, ne znam, svjetonazorski identitet, identitet različitih vrsta zanimanja, hobija koje imamo, zatim drugih uloga. Možemo biti dijete smo, roditelji smo možda, što god, imamo zapravo puno različitih identiteta, ali temeljni identitet je ja sam ljudsko biće, muškarac ili žena, rođen tad i tad, to nam je kao identitet. Ali u tom, kako bih rekao, različitim interakcijama sa svijetom i različitim izazovima u svijetu i kroz uloge koje igramo, definitivno može doći do zbunjenosti ega. E sad, duhovno znanje nam pomaže da postanemo utemeljeni u svom stvarnom identitetu koji je trajan. Čak i u ovom identitetu koji traje neko vrijeme, mi zapravo doživljavamo različite promjene. Znači, ja sam rođen tad i tad, muškarac sam u tom i tom tijelu, ali sam bio i dječak, beba, pa dječak, pa mladić. Znači, to su sve različiti procesi koji nas obilježavaju na različite načine i dodatno eventualno zbunjuju, jer se mijenja čak i ideja našeg identiteta kroz vrijeme i tog identiteta tjelesnog, odnosno socijalnog identiteta. Međutim, kad spoznamo svoj trajni identitet kao vječnog duhovnog bića koje je djelić Boga, to je zapravo preliminarna spoznaja, jer ta spoznaja nas ne definira dalje. Nastavak te spoznaje što živo biće koje je vječni djelić Boga, što ono čini. Kako ono djeluje. I zapravo objašnjenje je da živo biće djeluje kao sluga u nesebičnoj ljubavi ili ljubavnoj predanosti prema Bogu, oplemenjena znanjem, znači vječni identitet, oplemenjena znanjem i doživljava iskustvo Anande. Ananda je zapravo rezultat razmjene ljubavi. Kao kad postoji stvarno moćna ljubavna povezanost dvoje ljudi, to je iscjeljujuće, okrepljujuće, narastajuće, ispunjavajuće iskustvo. Ali ono traje, čak i ako postoji u čistoj formi, ono traje toliko koliko traje život oba partnera. U jednom trenutku će jedan umrijeti, a možda kao u notebooku će zajedno umrijeti, pa je idilična smrt. Ali to je priča. To se rijetko događa tako. I onda počinje trauma i počinje iz početka, jer kad ste jednom to doživjeli, kako opće naći ponovo to, a potreba za tim postoji, jer je to potreba duše zapravo. I ako se dogodi takva karmička, duboka ljubavna povezanost, to je fascinantno iskustvo. Međutim, važno je razumjeti da ta ljubav postoji u čistoj formi kada se povežemo s Bogom. A Bog neće nikad umrijeti. To je prva stvar. I mi ćemo postati duhovno probuđeni i svjesni svog vječnog identiteta. Stoga i mi nećemo nikad umrijeti, što znači da nema prestanka postojanja i da nema prekida kontinuiteta te razmjene ljubavi. Eto, to je to. Da, i htio sam reći samo, super je da duša cvjeta, Anja, nastavi njegovati svoju duhovnu prirodu, prirodu tebe duše i nestat će polako i zbunjenost tega i zbunjenost uma također. Ok.
Nemam. Aha. Da li oni koji su sada svjesni Krišne su u prethodnom životu umrli u guni vrline? Moguće. Dakle, osobe koje žive u vrlini u ovom životu su vjerojatno u prošlom životu također živjeli u vrlini. Oni koji su svjesni Boga i imaju privlačnost prema Bogu su zasigurno imali iskustvo duhovnog druženja, ali vrlo često se taj interes za duhovnost može razviti u dodiru sa moćnom duhovnom osobom. To je jako čest slučaj. Što znači da neka sukriti ili pobožna zaliha iz prošlog života je vjerojatno tu, prisutna, akumulirana, kroz dobra djela, kroz pobožnost i tako dalje. I onda se prirodno razvijemo dalje i prirodno imamo opunomoćeni smo sposobnošću da vidimo test, da vidimo svijet na taj način. Ne samo da smo u žrvnju svijeta, već da imamo odmak i da možemo vidjeti. Možda stvari nisu potpuno jasne, ali nad duša nas onda dovede do izvora gdje stvari postanu jasne. Moj dragi, prvo dragi prijatelj Lemo, kazališni redatelj, je jednom rekao kao da, to neko traganje za istinom na različite načine postoji. Onda kada sam pročitao Prabhupadinu neku knjigu, uvodnu mislim, ili čak Bhagavad Gitu, a čitao i drugu duhovnu literaturu, stvari su postale tako jasne i jednoznačne. Ne ono, aha, možda je ovo, a možda nego baš jasne i to. I onda je rekao, to ti da takav osjećaj ono, umirenosti. I, jer iz tog onda možeš graditi nešto. Ali ako stalno možda je ovo, možda je ono, aha, ako nije ovako, ako onako, nastaje zbunjenost koju je Anja spomenula isto ovdje. Uzbunjenost uma, zbunjenost na različitim načinima. Dakle, Vede objašnjava i Rupa Goswami objašnjava da bhakti ili privrženost prema ili osjećaj privrženosti prema Bogu gotovo da ne mogu nastati bez da je netko u prethodnom životu već imao dodir sa tim. Ali u iznimnim situacijama to se zove kripa siddhi ili guru kripa, kada osoba sretne moćnu duhovnu osobu i ta osoba svojom duhovnom moći nas katapultira na višu razinu svjesnosti. I postoje nebrojeni primjeri u Vedama. Lovac Mrigari koji je ono, ubio životinje na pola i pustio ih da se muče. Onda ga je sreo Narada Muni. Valmiki Muni koji je napisao Ramajanu, koji je zapravo bio ubojica. Džaga i Madaj koji su sreli Nityanandu. Nebrojeni. I čak, mislim, da, sve te osobe uvijek imaju ono low profile. Prabhupada nije došao na zapad, ja sam veliki guru. Sad dođite da vam objasnim. Ne. On je došao sa ogromnim strahopoštovanjem tereta misije koje je dobio. Dakle, njegov guru koji je veliki duhovni učitelj mu je dao uputu kada je imao 26 godina. Ti si mlad, inteligentan i obrazovan čovjek, trebaš ovo znanje prezentirati engleskom govornom području. Prabhupada se prvo suprotstavio tom, da, mi smo porobljena zemlja, mi smo pod Britanskom, ko će nas prihvatiti? Onda je Bhaktisiddhanta objasnio, duhovno znanje transcendira materijalnu platformu, uvijek će biti ovakva vlada, onakva vlade, će se mijenjati i ovakve i onakve i nijedna neće zapravo biti stvarno povoljna za ljudsko biće. Ali ovo znanje je bezvremeno univerzalno znanje koje je namijenjeno svima, ne samo ljudima u Indiji. Jer zašto tako osoba osjeća? Kakva ambicija ima Bhaktisiddhanta koji nikad nije imao plan otići iz Indije da se to znanje širi na zapad, da se utjecaj Indije proširi poslije njegove smrti? Ne. Nego duboka spoznaja patnje živih bića u nedostatku znanja prema Bogu. Jer to je srce bhakte, je srce ljubavi. Znači, bhakta osjeća samo ljubav, duboku samilost i empatiju prema boli svakog živog bića, ne samo ljudi. I to je, i Bhaktisiddhanta je mogao prepoznati, ova duša je poslana duša. Kao što je on bio poslana duša. Njegov otac je molio za sina koji će mu pomoći da
promovira ovo znanje. I rodio se neobičan sin na neobičan način i ono, od najranijeg djetinjstva demonstrirao nevjerojatne, kako bih rekao, duhovne talente, možemo to tako reći, koje su se onda i manifestirali u fizičkom smislu, da je otvorio preko 64 instituta u Indiji, imao koliko, 60.000 učenika, vrlo utjecan, čak su ga i britanski guverneri cijenili jer je bio izuzetno učen i nevjerojatno moćan. I on je prepoznao svom učeniku, ova duša je poslana duša sa misijom. I tu, netko ko to vidi je samo to trebao potaknuti, ali Prabhupada je trebalo 40 godina da krene priprema, prevođenja knjiga i tako dalje. I kad je došao na zapad, nije tražio luksuzan smještaj, nego je živio na Lower East Side, na Boveryu, među bitnicima, među, ono, da bi ušao u svoj neki mali apartman je morao preko par ovih alkoholiziranih beskućnika prekoračiti i dijelio sobu sa mladim intoksiciranim LSD hippijem, koji ga je čak i napao u jednom trenutku. I prvi njegovi učenici, studenti su bili, da, neki intelektualni tipovi, mladi ljudi, neki hippiji, a kako su oni postali njegovi učenici? On je rekao, ja sam učitelj iz Indije, sjednite da vas naučim. Nego ih kuhao, dijelio im hranu, prao za njima, čisti, učio ih osnovne higijenske navike, reguliranom životu, ne ono život bez pravila i regula, ono sloboda ljubavi, sloboda svega. Život na parkovima i ulicama, jer u tom povijesnom trenutku je Prabhupada došao zapravo na zapad, u vrijeme kontrakulture. I odjednom, ljude koji eksperimentiraju sa proširenjem svjesnosti kroz LSD, im rekao, ne, regulirajte si navike života, radite to, znači život u satvi, ne život u tamasu. I u dodiru s takvom moćnom osobom se počne događati transformacija. Ali, dakle, takve osobe ne dolaze, ja sam veliki svetac, dođite k meni, ja ću vas prosvjetliti, nego žive kao sluge. Oni isto žive kao sluge i to je cijela poanta zapravo, jer takav učitelj pokazuje svojim primjerom. On ne zahtijeva nešto što sam ne živi, on ne traži od učenika djeluj tako, a ja djelim na drugačiji način, nego ne, on na entu djeluje tako. Da čovjek može vidjeti da to tako funkcionira. Tako da, evo, to su načini na koji... To je posebna tema o kojoj možemo pričati jako dugo, ali evo Eva, to je način na koji živo biće se rađa u vrlini i dostiže vrlinu. Ili svojim pobožnim zaslugama, ili u ovom životu dobije mogućnost susreti moćnu duhovnu osobu, susresti moćnu duhovnu osobu i onda postati transformiran. Ok, ovdje ćemo stati, već smo zaglavili. Hvala vam puno na dragocenom vremenu koje ste odvojili za ovo druženje i vama koji ste došli ovdje i vama koji ste nas pratili.